reprezentacija i van bazena i u njemu. Bravo, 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 bravo. Nepobjedivu Srbiju! To je to! Idemo u finale svjetskog prvenstva! Idemo čuti prve dojmove, idemo prema kolegi Marku Šapitu. Budimpeštu. Evo prvi od naših junaka, Luka Lončar. Evo, samo mikrofon, izvoli. Fantastična utakmica i Srbije i nas i eto, mi smo pokazali još jednom zajedništvo veliko koje nas je krasilo do sad na turniru i zasluženo smo pobjedili. Ja čestitam svojim suigračima i stručnom stožeru. Strašna borba, strašna utakmica. Mislim, sama razina kvalitete je bila doslovno nevjerojatna. A vidjelo se da je to jedan vaterpolo na višem nivou nego što se do sad igrao. Mislim, i očekivalo se tako. Mene je samo bilo strah da ne padnemo kao zadnjih 2-3 susreta što su nas u početku se odvojili i pokazali smo karakter, zadržali smo se do kraja blizu i onda su oni počeli, ja mislim, padati i tu smo uspjeli iskoristiti našu šansu. Luka, hvala ti puno. 10 godina nakon onog svjetskog naslova u Melbourneu, evo Hrvatske u novoj... Koji nam je izgledao nevjerojatno mirno u onim trenucima kada je kamera pokazivala za vrijeme utakmice. Ali kako je to bilo proživljavati? Dobro, puno je lakše kad imate vjeru. Ja sam imao zaista vjeru u ovu ekipu da možemo puno. Nisam govorio prazne rečenice, nego i ne govorim inače prazne rečenice. Utemeljeno na jednom zaista kvalitetnom radu, na jednom zajedništvu u ekipi i na koncu konca fantastično vaterpolo koji igramo cijelo ljeto, pogotovo ovdje. I evo, došao je taj dan da smo iskinuli, počeo novi olimpijski ciklus. Ja se nadam da ćemo samo malo okrenuti stvari u našu korist. Nevjerojatno nadmetanje. Stalno smo gore vrtili tu priču, vrhunski vaterpolo. I uoči utakmice se znalo, ona otrcana fraza po mnogima finale, prije finala, ali stvarno i Hrvatska i Srbija su strašno puno pokazale i to se je dokazalo u ovoj utakmici, ali je ostao dojam da ste bili toliko spremni. Odgovor na svaku onu nekakvu njihovu jednadžbu koju su oni pokušali napraviti. Jesmo, ključ je definitivno za razliku od one utakmice u Riju, gdje smo ispoštovali dogovor na kraju, anulirajući njihova dva najopasnija i najbolja igrača, Ljevoruka Mandića i Filipovića. Odlično je funkcioniralo, iako smo primili 10 golova, Mali je branio na golu fantastično, obrana odlična. Ovo je jedna strašna ekipa, Srbija je jedna fantastična ekipa. Pustite, pokrijete desno, utrpavamo ovaj 6 komada lijevo. Centri, ali evo, završen je taj čin, mi smo ovdje došli po zlato. Moramo ovo zaboraviti, malo ćemo se, naravno, ovo je velika pobjeda, opustiti, uživati i sutra je priprema za zlato. Došli smo ovdje po zlato. Dosta mi je srebra, više vjerujte. Lijepa, poštena izjava, svaka čast i na tome. Gledali smo Mađarsku protiv Grčke, nisu briljantni, ali opet jedan novi, znali smo, Italija, Srbija, Mađarska, znali smo već od ranije da će to biti najteži mogući put. Da, bit će slađe kad napravimo. Izvanredna ekipa, Mađari, domaćini, vidjeli ste sami 8-9 hiljada ljudi, ali sigurno će biti na njima pritisak veći nego nama. Ja mislim da smo mi kvalitetni od njih, bez obzira što ih silno poštujemo, ali da imamo širinu odličnu. Pripremit ćemo se fantastično za tu utakmicu, imamo 2 dana vremena i ja vjerujem da ćemo uzeti zlato ovaj put. Idemo po zlato, tako je. Bravo, svaka čast, bravo. Evo, što dodati na ovo sve, jasna je poruka, dosta nam je srebrnih odličja. Da, dosta nam je srebrnih odličja i na pravom smo putu da se prekine ta serija. Jako je dojmljiva Tucak i ova njegova mirnoća. Možemo zamisliti emociju u njemu, sve što se tu sada miješa. Sigurno su tu i uspomene iz tih finala, prima se srebro na postolju, a sada si u jednoj situaciji di ti diktiraš, di si ti, možemo reći, ja bih čak se usudio reći, u Mađarskoj favorit. Po ovom rezultatu što smo napravili protiv Srbije, po igri prikazanoj protiv Amerike, tvrdim, ne trebamo mi sebi tu stavljati nikakve sada pressing, nikakav sada uteg, ali da smo u favoriti u toj utakmici. Idemo još čuti dojmova iz Budimpešte, idemo prema Marku Šapitu i Mari Jokoviću. Maro Joković, jedan od dvojice naših najefikasnijih na današnjoj utakmici. Maro, čestitke i vama i momčad još jednom za ovu veliku pobjedu. Upravo je to velika pobjeda. Znate što, ne znam što reći, osim da je bila utakmica stvarno neizvjesna, fizički jako naporna. Unatoč dosta primjenih golova s naše strane, mislim da smo stvarno bili mirni cijelu utakmicu.
I to je ono što pokušavamo cijeli ovaj turnir držati tu smirenost. I ona nam je na koncu nekako je vratila i stvarno prestao sam s ovom pobjedom, ali ne smijemo se previše oko ove pobjede uzbuđivati jer ovo je samo jedan korak od onoga što mi svi priželjkujemo i moramo samo se to sad dobro lijepo odmoriti, pripremiti, ohladi glave za ono što slijedi, a to je finale u Mađarskoj pred domaćom publikom. Tako da bit će ako je teško, ali ako ponijemo ovakvu igru, ja sam uvjeren u naš uspjeh. Vi ste stvarno, Maro, i dugo već u reprezentaciji bez ikakve uvrede. Vidjeli ste sve i svašta različitih momčadi, ne sad samo zbog ove utakmice. Nekako je osjećaj uz vas za ovom momčad ima jedan strašan karakter, jednu baš onu pravu, posebnu atmosferu koja je isto tako važna kao ono što se radi u bazenu. Pa dobro, taj karakter i ta atmosfera u reprezentaciji nije od jučer, to je nešto što se gradi već dugi niz godina i to nas stvarno, mogu reći, krasi sve ove godine. I vide se to i kroz rezultate naše što imamo na ovim natjecanjima. Želim samo da nastavimo ovom tonu, da stvarno još se malo odmorimo i dočekamo to finale koje svi priželjkujemo. Ja se nadam, neću ništa unaprijed organizirati, ali stvarno prije svega hladne glave se upustiti taj meč. Kaže izbornik, konačno smo iskinuli. Koliko je to vama igračima na neki način slatko tu jednu vrhunsku momčad pobijediti u ovakvom trenutku? Pa to je satisfakcija uvijek, pogotovo kad se igra protiv aktualnih svjetskih, europskih, olimpijskih prvaka, protiv ekipe koja je već par godina u samom vrhu i stvarno nedodirljiva, slobodno možemo reći. Ali opet dokaz naše kvalitete i to što smo ih pobijedili. Ali još jedna, i to je sve što nas ima priželjkom, još jedno ovakvu predstavu, pa eto da svi proslavimo oko Boga. Hvala, malo se odmorite, malo proslavite, idemo u subotu dalje. Hvala. Hvala Marku, hvala Maru. Evo čuli smo toliko tu spominjanu riječ karakter što krasi ovaj sastav. Da, to je došlo do izražaja danas, to je došlo do izražaja svih ovih prijašnjih godina i svi trofeji koje hrvatski vaterpolo ima, a znamo snagu hrvatskog vaterpola su zbog tog karaktera, zbog tih igrača, zbog tih dečki koji su unutra, koji jednostavno ginu i ne staju. Oni su to dokazali i ovaj put zato jer mentalna snaga naša se vodila do ovoga rezultata, ne stati i kada ne ide. I kada misliš da nešto nije posloženo kako treba, prati se misao trenera, drži se situacija koja je dogovorena i dečki onda reagiraju sami po autizmima. Idemo sada i pogledati rezultate polufinala svjetskog vaterpolskog prvenstva. Dakle, Mađarska bolja od Grčke 7-5, ono što daleko više nas veseli. Hrvatska bolja od Srbije 12-11. Dakle, finale u subotu 20:30 igraju Hrvatska i Mađarska. Grčka i Srbija igrat će taj ogled za 3. mjesto.